Pitanje smjene ministra Horvata je pitanje početka obnove, u tome ćemo se svi složiti. Ali pitanje smjene ministra Horvata je i pitanje budućnosti Hrvatske. To je pitanje obnove, pitanje je ove generacije, odgovornosti ove generacije. Ako premijer Plenković nije spreman zamijeniti najslabiju kariku u svojoj vladi po pitanju obnove, onda preuzima potpunu odgovornost. Svi oni koji će glasati za ostanak ministra Horvata preuzimaju odgovornost nečinjenja. Ministar Horvat je na čelu resora iza kojeg bi trebali biti vidljivi rezultati, rezultati obnove. Nažalost, ti rezultati nisu vidljivi. Nisu vidljivi u Zagrebu, nisu vidljivi na Banovini, nisu vidljivi u Krapinsko-Zagorskoj, Zagrebačkoj, ali niti u Karlovačkoj županiji. Ministar Horvat i njegovo nečinjenje skupo će koštati Republiku Hrvatsku, jer nećemo povući namijenjena sredstva za obnovu iz Fonda solidarnosti, već ćemo istu tu obnovu morati plaćati iz proračuna, već i onako previše osiromašenih građana Republike Hrvatske. Stoga oporba danas jedinstveno poziva premijera na razum. Ovo je zadnji trenutak u kojem je moguće zamijeniti najslabiju kariku da bi lanac ostao čvrst i da bi se obnova dogodila. Obnova je pitanje budućnosti Hrvatske i premijer je ovoga trenutka na potezu.